današnjem ljetnom džiru pogledajte. Otkrivamo vam tajne jednog od najpoznatijih potoka Hrvatske, potoku Medveščak. U Zadru se održava mala škola brodogradnje. Kako zaštititi kožu od sunca? U Zadru su otvorene glazbene večeri. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u posljednji ovotjedni ljetni džir. Iako nam se na oblaka nadvila nad lijepu našu, pripremili smo vam mnogobrojne teme zbog kojih ćete zaboraviti na vrijeme i uživati u pogledu na ljetne aktivnosti koje je zabilježila naša kamera. Stoga udobno se smjestite jer današnji ljetni džir počinje upravo sada. Iako se danas slobodno krećemo u zagrebačke potoke, mnogi od nas nisu svjesni njihove važne povijesne uloge koja je načinila zagrebačku povijest i oblikovala prostor našeg glavnog grada takvim kakav je danas. Priče o potoku Medveščaku donosimo vam u sljedećim minutama. Kako je voda koljevka života, tako je potok Medveščak nepresušni izvor zagrebačke povijesti. Njegovi tokovi, tada granica između srednjovjekovnog Gradeca i Kaptola, u Zagreb su urezali značajna društvena i povijesna događanja kao skoro ni jedan drugi zagrebački vodeni tok. Sada zarobljen ispod površina najpoznatijih zagrebačkih ulica, nekada je oblikovao živote starih Zagrepčana. Potok je poticao, on je znači jedna naša žila kucavica, odnosno samo srce, zato se i zove, bila je izložba 2005. godine, znači potok u srcu grada, koji je razdvajao dva nam susjedna naselja i stoljetna granica između Biskupskog i Kaptolskog Zagreba te Slobodnog i Kraljevskog grada. Do 19. stoljeća, do kraja 19. stoljeća, on je proticao k Savarskom dolinom, današnjom Medvedgradskom i Tkalčićevom ulicom, zatim se kretao pod zidom, pa i prolazio je iza kuća u Gornjoj Vlaškom, potom današnjom Jurišićevom, nastavljao je preko Staroga sajmišta, gdje je naglo skretao prema jugoistoku, uljevajući se u Savu na današnjem Žitnjaku. A Medveščak svoje je ime uspio staviti i u pera velikih povijesnih ličnosti i vladara. Potok Medveščak prvi put se spominje u ispravi kralja Emerika 1201. godine, u kojoj se potvrđuju međe biskupskog Kaptola, a ujedno zapisan je i u ispravi Zlatne Bule, koji je Bela IV. Evo na slici ovoga građanima grada Zagreba, odnosno Gradeca, dodijelio 1242. godine. Također se Medveščak spominje i u ispravi kralja Matije Korvina, gdje je isto navedeno. Osim mirne granice, između dvaju srednjovjekovnih gradića, Medveščakovi mostovi bili su i mjesta krvavih građanskih sukoba. A spomen na tu tragediju imamo zapisanu i danas. Najveću pažnju i pozornost je pripalo nekadašnjem pisanome mostu, jer preko potoka Medveščaka prolazilo, znači bilo je mnoštvo mostova, ali najveći i najpoznatiji su bili pisani most. Dobio je ime zbog boje kojem je bio obojan, crvene i bijele, i poznat je bio Manduševački most. A sukob između Gradeca i Kaptola je nastao upravo zbog tog pisanog mosta, jer nisu se mogli dogovoriti, odnosno kome bi on trebao pripadati. Kaptol je želio obje strane zauzeti, dok Gradec je želio do pola da to nekako riješe. Veliki sukob je eskalirao 14.12.1667. godine, kada su se sukobili na tome mostu i naravno velika količina krvi je tada bila prolivena, jer evo ime naziva toga mosta kasnije je prozvan Krvavi most, kasnije kad je bio i zazidan most, tako se zvao, a danas je ostalo u sjećanju ulice koja tuda prolazi, ulica Krvavi most. A poznat je i po jednoj katastrofi koja je zadesila Zagreb. Ovoga puta bijes nije bio ljudski, izazvala ga je priroda. Jedna od prvih zabilježenih poplava koja je zadesila Zagreb bila je 26. srpnja, kada su se po gradu razile vode kompletne, znači potoka Medveščaka. Voda je bila toliko snažna da je valjala kamenje, nosila je drveće, a kuća je doslovce rušila do temelja. Kako je ta poplava i nezgoda nastupila nakon olujne grozne noći, voda je odnijela i 52 života, nažalost. Ali kroz povijest su
zabilježene brojne poplave i u 19. stoljeću 1846. zapisano je da su se toliko se vode izlilo iz korita Medvešćaka da su doslovce znači pastrve se koprcale na Zrinjevcu. Medvešćak ne vežemo samo za tragedije. Suživot Zagrepčana sa ovim živim potokom donosio je i mnoge ljepote, a i zabave. Već u 13. stoljeća tu su postojala znači, kaptolska i gradska kupališta i lječilišta. Kupalo se u grijenoj vodi potoka Medvešćaka koji su pripremali kupeljnici, balneatori. Oni su u biti znači, bili u funkciji da su, eto, osim grijanja vode, puštali su, liječili su građane time da su im puštali krv iz žila, liječili su im rane, amputirali su im noge, vadili su im također i zube. A početkom 19. stoljeća znači nekako njihova funkcija se mijenja i tada se otvaraju gradska parna kupališta. Bilo ih je nekoliko. Bilo je, znači, Petrovo kupalište, kupelj je bila najpoznatije kupalište, u Medvedgradskoj ulici se nalazilo, a kasnije se to isto kupalište promijenilo, znači pregrađuje se u takozvano bludilište. Tih bludilišta u gradu je bilo desetak. 1907. godine bilo je zapisano da po broju stanovništva grad je brojio 74.000 stanovnika, a registrirano je bilo 46 prostitutki. Također svojim Zagrepčanima pružao je i priliku za rad. Njegovi snažni udari tjerali su gradske, župne i obrtničke mlinove. Nedvojbeno je da su upravo oni imali određenu gospodarsku vrijednost. Najstariji mlinovi koji se postoje, koji su zabilježeni, nalaze se kod Krvavoga mosta. Također je važno jer ih je u to vrijeme bilo 25 mlina koji su naravno radili i opskrbljivali, znači mljeli su žito za potrebe Zagreba i to je bilo tako sve do osnutka paromlina 1862. godine. Važno je napomenuti da 1818. godine dolazi do osnivanja mlinarskog ceha. Tako je prije no što je skriven ispod zagrebačkog betona, ovaj potok bio izvor hrane, tragedije i zabave, svega onoga što je Zagreb činilo živućim gradom sa svojim svjetlim i tragičnim komadićima povijesti. Ukoliko i vi želite saznati nešto više o ovome potoku, zaputite se u Društvo stručnog vodstva Muzeja grada Zagreba. Ljetne čari klasične glazbe dugogodišnji je festival Splitske glazbene mladeži, koji je postepeno prerastao u važan kulturni događaj u gradu. Program se odvija tijekom srpnja i kolovoza, te na samom početku rujna. Ove godine, zbog posebnih okolnosti vezanih uz pandemiju koronavirusa, održava se u ponešto skraćenom izdanju. Iako su djelovali u virtualnom svijetu i glazbu doveli u naše domove, iz glazbene mladeži Splita nisu mogli sakriti uzbuđenje zbog ponovnog javnog nastupa, jer je glazba, kako kažu, djelatnost ljudi za ljude. Večeras, znači, otvaramo ove 9. ljetne čare klasične glazbe koje su nešto skraćenom obliku nego inače i naslanjaju se na svoju bitnu odrednicu, a to su mladi glazbenici, tako da ćemo večeras čuti Zvijezdana Vojvodića, to je jedan mladi glazbenik 17 godina koji će u prvom dijelu programa, da tako kažemo, evocirati jednu veliku obljetnicu, 250 godina od rođenja Ludvika van Beethovena, koji ne treba posebno ili govoriti o njegovom utjecaju na glazbu općenito, ne samo klasičnu glazbu. Bitna odrednica ovog festivala je suradnja sa 25 mladih glazbenika, a Zvijezdan Vojvodić imao je priliku probiti led na njihovom prvom javnom nastupu u novim okolnostima. Drago mi je da uopće mogu odsvirati te dvije prelijepe sonate ono, uživo pred živom publikom, jer stvarno ove godine zbog te neprilike je bilo vrlo teško i uopće to iskustvo proživljavati i ono, tokom svijeta se većina koncerata su se pozatvarala, a stvarno zbog korone, ovu ćemo godinu pamtiti kao korona godina, ali trebala bi zapravo biti Beethovenova godina.
Ljetne čari klasične glazbe ove godine ugošćuju ciklus koncerata maestro Vinko Lesić, koji je zbog pandemije prekinut sredinom ožujka. Festival je u suradnji s renomiranim splitskim i hrvatskim glazbenicima svjetske reputacije. Inače, tokom cijelog ljeta imat ćemo zanimljive sadržaje, znači mladi glazbenici koji će se ujedno natjecati za onu nagradu maestro Vinko Lesić, našeg ciklusa kojeg imamo tokom godina, kojeg smo morali nažalost prekinuti. Imat ćemo gostovanje također međunarodnog orkestra, jazz orkestra mladih pod vodstvom poznatog američkog tromboniste Luisa Bonile. U goste će nam doći Papandopulo kvartet, jedan od naših najboljih ansambala, odnosno sastava gdje djeluje naš Splićanin Gordan Tudor. I za kraj ćemo imati Petra Čulića, isto mladog splitskog gitaristu, koji će nam predstaviti jedan posve novi program. Da tako kažemo, dovešćemo svijet u Split, jer su za njega napisali skladbe desetak skladatelja iz cijelog svijeta, tako da će to biti jedna premijera nakon izvedbe na Gitar Festu u Omišu. Zvijezda naglašava važnost klasične glazbe i kaže kako mu nervoza brzo nestane kad dotakne tipke na klaviru. Najčešće samo klasična glazba, znate, iščitavam note, to mi je ono stvarno zadovoljstvo i proučavate note koja se dubina skriva u njima i ono, to mi je stvarno užitak i užitak mi je vježbati. Ovog ljeta ljubitelje klasične glazbe očekuje 5 koncerata, a sljedeći u sklopu Solinskog kulturnog ljeta 28. srpnja u Bašti Gašpić, gdje će nastupiti JM Jazz World Orchestra i Luis Bonila. Ivan Kobilšek je mladi Zagrepčanin koji polako ali sigurno osvaja hrvatsku likovnu scenu. Iako je samouk, olovkom portretira poznate osobe hiperrealistički, a njegov talent je već uvelike prepoznat. Ivane, dobar ti dan. Evo, polako ali sigurno si počeo osvajati hrvatsku likovnu scenu. Dugo smo čekali na to, pa reci nam kako je zapravo došlo do toga da si se odlučio baviti slikarstvom. Pa, u stvari je to nešto što je bilo meni, ne? Kroz generacije. Ne? Moji stari, moj deda, svi su oni bili vrsni slikari, crtači. I to je nešto što sam jednostavno uvijek imao, u čemu sam uživao i sad je nekako došlo vrijeme za to. Imam u glavi te neke stvari koje bih htio napraviti, realizirati. Pa ono, budemo vidjeli kako će to ići. Mislim da će biti dobro. Da. Došao je trenutak, no nekako otkrio si mi prije samog intervjua, sve nekako krenulo od 25-26 godina kad si shvatio, ok, pa nije to samo crtanje, ide to meni. Da, tako je. Crtao sam otkad sam klinac. Otkad znam za sebe u stvari, sam imao olovku, pastelu, kredu. Profesori u školi su bili ludi, normalno, ne? Zašarao sve klupe, sve bilježnice i sve ostalo. Ali isto tako su i oni prepoznali taj potencijal i tako. Bila je to fora. Kad sam se krenuo nešto ozbiljnije baviti s time, nije to bilo to. U stvari, ja uvijek sam sumnjao u sebe, u svoj talent i tako dalje. I onda sam prestao s tim. Odlučio sam se neku drugu karijeru za nešto sasvim treće. I to je bilo negdje recimo oko 18. godine kad sam se potpuno prestao baviti s tim. I negdje oko 25. kad sam ponovo otkrio da mogu stvarno raditi ludnice. Ludnica stvari, ne? To je. I tako. Što je bilo zanimljivo to da znači potpuno sam samouk. Niko mi nikad nije ništa pokazivao, makar su i stari i deda znali dobro crtati. Nisam dobivao od njih neko poduke ili znanje, nego sam gledao filmiće na YouTube-u. Gledam filmiće na YouTube-u, skužim koja je to olovka, ne pauziram, gledam, odem u art shop, kupim i počela se rađati vrhunska djela. Eto, bar ja mislim da su vrhunska. I kad govorimo o vrhunskim dijelima, moramo se svrnuti naročito na portrete. Tehnika da. Je olovka. Zašto baš olovka i zašto baš portreti? Nisi nekako počeo s nekim jednostavnijim motivima? Portreti su najbolje, zato što stvarno možeš, pogotovo s olovkom, iscijediti svu dušu čovjeka kojeg crtaš. To mi je bilo fascinantno. Uhvatiti nečiji pogled, ne uhvatiti nečiji stav, nešto tako i
ja radim priču o čovjeka kojeg crtam. Ne, on je tu u stvari samo figura, ne, makar većinom ove nove slike. Ne, jer je moj prijatelj planinar, a druga slika sam ja. No međutim, ovoga, crtam točno osjećaj, točno konkretan osjećaj kojeg onda utjelovljujem na taj papir. Evo, tako nešto. Možda se nisam baš spretno izrazio, ali tako nešto. Ali počeo si nekako dosta sa poznatim osobama. To je bilo da. Od Majke Tereze, Anthony Hopkinsa, nadalje. Da, bilo je tu književnika, bilo je tu glumaca, ono, pjevača, svega pomalo. Da, to su više manje ljudi koji me inspiriraju, koji ono, su rekli neke stvari koje su fantastične, ne znam, ono, Bukovski, taj sirovi, nježni umjetnik, Feynman, ono, genijalan znanstvenik. I tako, Johnny Cash, Anthony Hopkins, mislim, to su sve onako nevjerojatne veličine koje meni dosta znače, ne, pa onda, zašto nije njih crtat, ne, to je bilo. A zašto baš hiperrealizam? Pa zato što je to, onako, svi ostanu wow kad to vide. A ja sam, ne znam kako da to opišem u stvari. Kad nacrtaš nečiju svaku poru, nečiju svaku dlaku, sve, apsolutno sve, imaš dojam ko da si ponovo stvorio tu osobu, ko da je živa, koja te gleda, ko da, ne znam, dok crtamo, ko da razgovaramo. Ima tu nešto, ne znam sam to baš previše opisao. Znam da neki ljudi govore kao da hiperrealizam nije umjetno, ono šta će ti kamera kad ovoga, ali ne, po meni je to ono, realizam je jedina i prava umjetnost, bi ja rekao. Taj neki početak, nešto kao klasika. Rekao si da radiš manje više slike velikih formata. Da, slike velikih formata, one su, ne znam, najljepše. Najljepše su mi slike velikih formata, jer svi ostanu paf pred njima, ne? Ja sam ostanem paf pred njima. I dobro, i hiperrealizmu je lakše raditi u stvari detalj, što je veći detalj toga je lakše nacrtati. Ali makar dobro, sad varira, ne? Majka Tereza, ja mislim ovak nešto, recimo nekih 40 cm slikica, a ove su dosta velike, do metar, čak i metar i pol je Feynman širok, ja mislim da. Tak nešto, već sam i zaboravio. Da, to je to, ne znam. Velike slike su onak show. Da, baš čovjeka ostave bez teksta. A reci mi, koliko ti je onda vremena potrebno da analiziraš nečiji portret da bi ga potom naslikao tako vješto? To je ono, jako mi se teško stvari odlučiti za šta ću, kog ću crtati, šta ću raditi. Moram izmisliti cijelu jednu priču. I u stvari, ono kako se osjećam, tako i radim. Ne? Znači, prvo uglavnom ide neka priča, pišem te neke svoje pjesmice i onda ide slika na to. Tako da, ono, ne znam, kod te planine je bilo jako zanimljivo to, ono, biti sam u toj planini, ne, spoznat sebe u stvari, naići na neku dublju misao i nešto ima tu nešto. Isto dok sam crtao sebe, to je bio jedan mrak, jedan težak osjećaj u kojem sam se našao. I ono, znači, kako je ono, Bukovski nešto rekao, tipa, htio sam vrištati o tome kako se osjećam, ali bojao sam se da niko neće razumjeti. To je, pa ono, ja sam to pokušao onda naslikati, ne, pa vidjeti, da li će iko razumjeti, ne. I ekipa, bome, onaka razumije, ima. Ima dobar je feedback, kako se rekao. Odlučio si se, za razliku od svojih, zapravo svog oca i djeda koji su cijelo vrijeme šutili, ti si odlučio progovoriti na slikarski način. Kakve su ti zapravo ambicije? Pa, ambicije su mi, ono, nisam baš pretjerano razmišljao o tome. Ono, hoću samo raditi, hoću samo se ostvariti. Pa ono, ako to negdje zasija u nekoj lijepoj galeriji ili negdje, zašto ne, da pače. Ne. Htio bih vidjeti ljude koji se povezuju s tim slikama, ljude koji bi možda osjetili nešto slično što sam ja osjetio. I ono, eto, to je to u stvari. I svi oni koji bi se zapravo htjeli zainteresirati da prate tvoj rad, mogu te pronaći na društvenim mrežama? Da, tako, na društvenim mrežama, Facebook, Instagram, klasika, i to je to. Gdje slobodno mogu pitati neke savjete, ali i komentirati? Sve može. Neka komentiraju, neka pitaju savjete, ja ću im rado odgovoriti. Sve što ih zanima i to je to.
Možemo li uskoro očekivati možda neku drugu vrstu, možda neki animalizam? Vidjeli smo, već si imao prilike crta životinja, ali nekako se stao, zadržao si se na portretima. Je. Da, animalizam je fora, zanimljiv je, ali nije mi toliko zanimljiv kao ljudi. Ljudi su mi ipak najzanimljiviji. Ali možda će u budućnosti postojati neke kombinacije, nešto sad, sve ovisi, ne, sad dajem svoje mašti na volju, više neću crtati poznate ljude, neću crtati ovoga, fotografije koje već postoje, predstavljati fotografije, već ide u sabat, samo moji autorski radovi, pa ono, tu se može svašta desiti, budemo vidjeli, ne, ono, sve ovisi ovoj bulji ludoj koju nosim na ramenima, da. Zanimljivo je kad govorim o autorskim radovima, upravo si svoj autoportret napravio. Dosta je to bilo škakljivo kako ćeš sam sebe prikazati. Je. Bilo je škakljivo i prikazao sam se baš u tom, u svom najmračnijem periodu. Ne? I htio sam to iznijet van. Ne? Htio sam to iznijet van, čisto ono, možda se neko drugi našao tako nečemu. I ono, možda osjeti, možda se povežemo, možda mu olakšam na neki način. Ne, ali definitivno sam olakšao i sebi, ne, jer kad sam napravio tu sliku, bilo je ta neka vrsta oslobođenja za mene. Ne, i pomoglo je. Da, bilo onako terapeutski više. Ivane, hvala ti puno na razgovoru i nadam se da će upravo tvoje slike zapravo postati inspiracija nekome da nastavi tvojim putem, ali i da se divi tvojom umjetnosti. Hvala ti, Zoran. Evo, riječi ti se pozlatile. Hvala tebi. Pučko otvoreno učilište Dom na žalu iz Preka u ovoj godini dobilo sredstva za održavanje radionice Mala škola brodogradnja. Radionica je već 10 godina održavana duž obale, a ovog ljeta priliku za učenjem dobili su mali Prečani. Rezultat 5-dnevnog rada brod je pod imenom Jadran. Potpora za održavanje male škole brodogradnje stigla iz Ministarstva kulture, njihovog programa Muzeji i kulturna baština. Prečka mala škola okupila je 10 polaznika koji su u 5 dana svojim rukama napravili pravi brod. Ja sam donio sav materijal, a oni su onda od prvog dana proizvodili sve dijelove. Pri tom su učili izraze i nazive što jedan oček se jedan brod sastoji, tako da su naučili i praktično raditi sa alatom i postupak izrade broda. Djeca su pod svojim rukama osjetila kako nastaje brod. Zajedničkim snagama slagao se dio po dio i to po starinski, onako kako su to radili njihovi preci. To je recimo jedan mali kaić, nešto kao batana. Nije naš tradicionalni broj, ali ima sve sastavne elemente jednog pravog broda. Između 10 polaznika našla se i jedna djevojčica koja je skupa sa svojim kolegama svih 5 dana iskoristila za stjecanje novih znanja o brodogradnji. Jako mi je zabavno raditi brodove jer možemo bušiti i učitelj nam je ponekad pomagao i pa možemo puno stvari raditi. Naučio sam što je kobilica, što je dno, što je paluba. Što su rebra i što je krmeno zrcalo. Isto, krmeno zrcalo, prova, dno. Naučili smo raditi sa strojevima, na primjer glodalica ili ubodna pila ili bušilica. Zavidavate vide, kitati i piturivati malo, brusiti stvari. Polaznici škole upoznali su se sa hrvatskom tradicijskom brodogradnjom i njenim značenjem u povijesti. U praktičnom dijelu vrijedno su radili i brodić Jadran bio je spreman za svečano porinuće. Prva plovidba bila je na liniji preko Školjić. Ova radionica u provedbi udruge Stolart iz Zagreba već se 10 godina održava diljem obale i iznimno je popularna. Prije 5 godina bila je u službenom programu najvećeg europskog festivala maritimne baštine u Francuskoj. Stari zanati polako izumiru, a baš ovakve radionice način su kako ih otrgnuti od zaborava, te prenijeti znanje i umijeće na mlađe generacije kao zalog za budućnost. Čovjekov najbolji prijatelj je pas, no neki vlasnici nažalost nisu uvijek najbolji prijatelji svojim ljubimcima.
Tako svakog ljeta broj napuštenih životinja značajno skoči. Što treba uzeti u obzir prije uzimanja ljubimca i kako izgleda jedno neobično sretno udomljavanje, istražili smo u skloništu za nezbrinute životinje grada Zagreba, Dumovec. Ljetne vrućine vrijeme je kada mnogi traže bijeg na more, no to nažalost znači i tužnu sudbinu za mnoge životinje. Ljeto je vrijeme kada raste broj napuštenih životinja, jer vlasnici kada nemaju kuda s njima, samo ih ostave na ulici. No da ne bude tako sve crno, svake godine takvih slučajeva sve je manje, a ispričat ćemo vam i sretnu priču o Mazinom udomljenju. Tu sretnu priču iščekuje čak 50-ak napuštenih pasa koji trenutno u Dumovcu traže svoj zauvijek dom. Da, mi ovdje u Dumovcu kako imamo naš info centar i onda baš i brojimo pozive, ima ih i da izbiti preko 1000 mjesečno, znamo da ta napuštenja idu cijele godine. Međutim, vjerojatno se najviše napuštaju u ono doba kad ima najviše štenaca i kad ima najviše mačića, što je definitivno ovo doba sada i stvarno ih je jako puno. To kad ljudi odlaze na godišnje, mislim da je to već nešto što se i pomalo mijenja u svijesti ljudi, ali da životinja ima ono, puno više na cesti ima, da. A kako bi se napuštanja smanjila, prije odluke o uzimanju kućnog ljubimca treba dobro razmisliti i dogovoriti se s ugućanima o brizi za novog člana kućanstva. Imati kućnog ljubimca je stvarno super i svi mi koji imamo znamo kako je to velika ljubav, ali i odgovornost je jednako velika. Imamo člana obitelji o kojem moramo razmišljati i 15 pa čak i 20 godina. Mace žive stvarno jako dugo i onda razmišljamo o tome da sve što će se dogoditi, naravno i dobre i loše strane, moramo voditi kod veterinara. Kad idemo na godišnje odmore trebamo naći hotel ili nekakav apartman smještaj koji prima životinje i kad se svi to dogovorimo, a pritom mislim stvarno cijela obitelj, ne samo klinci jako vole imati psa ili macu, međutim i roditelji i baka i deda ako žive svi zajedno. I onda kad stvarno donesete tu odluku, onda znate da je to ljubav koja će trajati jako dugo i onda neće više biti potrebe za napuštanjem. Tužna sudbina napuštanja zadesila je jednu kujicu prekrasne zlatne dlake koja je na cesti nađena sa 4 tek rođenih nepokretnih štenaca, no u Dumovcu odlučili su ne dići ruke od njihovih sudbina, što se na kraju i isplatilo. Da, kad je došla ta kujica sa svojim štencima, mi smo se jako ušokirali. Dečki koji su ih dovezli tamo negdje iz Odranskog obrežja, iz neke šume, rekli su da su štenci jako loše. Još sam ja rekla, pa kako misliš da su štenci loše? Obično je mama loše kad ju ostave tako sa štencima. Ne, mama je dobro, ali štenci su loše. I stvarno u ambulanti oni su svi ležali na podu i nisu se ustajali i nama je trebalo 2 dana da ih, da dođemo uopće do dijagnoze. Bilo je onako nevjerojatno nam da su to plivajući štenci, da su, to je neki poremećaj genski rijedak, obično zna biti ono samo jedno štene uleglo, međutim ovdje su bili svi. I onda smo pokrenuli tu akciju, otišli smo na fakultet veterinarski, dogovorili smo se tamo za fizikalnu i Nojnarka nam je uskočila jer oni tamo imaju svoje prostore i eto, sve smo ih uspjeli spasiti, nevjerojatno nešto, to nam je bilo ono tako super jedna priča, snimali smo ju cijelo vrijeme, pratili smo ih sve ovo vrijeme, baš da i vidimo i da znamo da će svi dobro proći. Štenci su hrabro podnijeli svu terapiju kroz koju su uspjeli ojačati mišiće i naučili kako samostalno stati na sve 4 nožice. To je čista fizikalna terapija bila. Njima je zbog tog vrlo ravnog grudnog koša bilo, oni se više nisu mogli ustati. I onda su im bile povezane noge, nekima samo prednje i nekima sve noge, sve 4. I tjerali smo ih da se zapravo oni ustanu na te noge, jer je to bio jedini način. I doktor Vrbanac je tamo na fakultetu vodio tu fizikalnu. Super ih je bilo vidjeti kako padaju, muče se, ali ono, bili su baš jako zainteresirani za to da prohodaju, što je ono nama svima bilo super. I eto, bila je dovoljno fizikalna, mi smo naravno obavili sve ostalo cijepljenja, sve ono što im je trebalo. Štenci su sada potpuno oporavljeni i kada odrastu bit će kao i svi drugi sretni psi, a to se već vidi na jednom od udomljenih štenaca, a udomiteljica kaže da ni u jednom trenutku nije posumnjala kako je upravo ova dvomjesečna kujica savršen pas za njih. Ovo koliko smo vidjeli, normalno hoda, sve trči, sve tak da se tek moramo upoznati. To nam je sad prvo. Sad smo tu došli pa ćemo vidjeti. Koliko vidimo, nema nikakvih razlike, sve normalno. Fino hoda,
mislim. Kako ste joj ime dali, zašto ste se odlučili na to ime? Na mazu? Zato što ćemo ju maziti, jer je sva mala, slatka, medena i samo ju mazimo već i tako da će biti mala maza. Mazina priča došla je ka sretnom kraju. Ako vi želite jednom biću promijeniti život, posjetite Dumovec i udomite svojeg novog najboljeg prijatelja. No znajte da kada udomite životinju, činite to zauvijek. Slijedi kratak reklamni blok, stoga ostanite s nama. Umjetnica Marija Ančić u organizaciji Hulua predstavila je novu izložbu pod nazivom Sram te bilo. Iako je njezino umjetničko djelovanje prepoznatljivo ponajviše kroz medije crteža i animacije, ovom prilikom predstavila je nešto sasvim novo. Umjetnica Marija Ančić predstavila je seriju artefakata od kombiniranih materijala inspiriranih srednjovjekovnim spravama za mučenje i sramoćenje. Tako su između ostalog u Salonu Galić predstavljeni umjetnički radovi poput ispletene brnjice, pokrivala za glavu, klada i sličnih, koji su zaintrigirali sve prisutne. Ja sam odabrala nekoliko tih srednjovjekovnih sprava koje sam rekreirala od mekanih tkanina. Znači, brnjica koja se nekad stavljala brbljavim glasnim ženama koja je bila od metala i drveta. Ja sam napravila verziju od vune koja je potpuno bezbolna i bezopasna, ali svejedno neugodna jer ima vuneni jezik koji se nalazi u ustima i sprječava govor, izražavanje i sve ostalo. I na isti način sam obradila više takvih sprava kao ta, kao na primjer i ova. Ovo je varijanta nekog stupa srama ili klade u kojoj bi ti zatvorili ruke i vrat, i to je to. Nije toliko apstraktno. Sram je jedna od fundamentalnih i najintenzivnijih ljudskih emocija. Veoma je bitan faktor u razvoju kulture i društva kao neophodan regulator društvenih i kulturnih normi, gdje osigurava njihovo pridržavanje i sprječava njihovo kršenje. Uz krivnju je i jedna od moralnih emocija. Pojavljuje se u interakciji sa socijalnom okolinom, a posljedice vezane uz osjećaj srama su socijalno odbacivanje, separacija, neprihvaćanje, gubitak samopouzdanja i samopoštovanja, što sve zajedno prouzrokuje želju za bijegom, skrivanjem i izbjegavanjem. U tom smislu mogu biti veoma opasne za psihičko zdravlje pojedinca. Kroz istraživanje stanja uma i bivanja u njemu, Marija je došla do ideje usporediti nekadašnji sram, odnosno mučenje, s današnjim koji je većinom prisutan na društvenim mrežama. Ja sam prezentirala izložbu koja se zove Sram te bilo. Inspirirana je običajima posramljivanja i šejmanja, kako bi se to reklo na engleskom i popularno preuzetom hrvatskom, koje se danas događa na internetu i na društvenim mrežama, a nekad se događalo na javnim trgovima i u javnom prostoru u obliku stavljanja ljudi u sprave za mučenje, u sprave za kažnjavanje. A Marija je ovim radom htjela spojiti, znači, te srednjovjekovne sprave za mučenje koje su inspirirale i internet, znači jedan virtualni svijet koji je danas, samo reći, kao što su prije postavili trgovi koji su bili mjesta javnog sramoćenja, gdje su se ljude stavljalo na stupove srama, danas je to na neki način internet, gdje je sramoćenje postalo kao nekakva popularna aktivnost. Umjetnica Marija Ančić i inače kroz svoje radove prezentira tematiku osobnog identiteta i emocija. Najčešće se fokusiram na neke negativne stvari i dugo sam vremena obrađivala depresiju, tjeskobu i slične stvari. Sad sam se uhvatila srama jer je vrlo blizak tematski i vrlo je aktuelno. To je nešto što se događa svakome osobno, a i na nekakvoj društvenoj razini. I društveni je fenomen to šejmanje na društvenim mrežama. Za organizaciju ove izložbe bila je zadužena Hrvatska udruga likovnih umjetnika, koja Salonom Galić upravlja od 1965. godine. Iako je Marija Ančić naš član, mi svake godine radimo otvoreni natječaj za sve umjetnike u Hrvatskoj, čak imamo i međunarodni poziv, tako da se ne treba biti član Hulua da bi se izlagalo. I natječaj je upravo otvoren, zatvara se za nekih desetak dana, zato ovim putem i pozivam sve da se prijave na natječaj u ovoj kultnoj Splitskoj galeriji. Izložba Sram te bilo će biti postavljena do 30. srpnja. Najljepše je po ljeti bezbrižno se zavaliti na plažu, no kako bi nam cijelo ljeto prošlo bezbolno, trebamo paziti da svoju kožu valjano zaštitimo od sunca.
kako svoju kožu zaštititi od sunčevih zraka, te mogu li kreme za sunčenje imati i koju lošu stranu, upitali smo dermatologinju Ivanu Manolu. Ljeto, sunce i morske plaže zovu nas da se zavalimo u naš najdraži ručnik za plažu i uhvatimo taj tako željeni preplanuli ten. No sunčeve zrake osim boje mogu nam donijeti i opekline. Kako se zaštititi od sunca na pravilan način i mogu li zaštitni faktori imati kakve negativne posljedice na naše zdravlje i okoliš, upitali smo stručnu dermatologinju Ivanu Manolu. Kada govorimo o zaštiti od sunčevog zračenja, uz već poznatu zaštitu od UV zraka, moramo se štititi od vidljive svjetlosti i od infracrvenog zračenja. UV zračenje, kao što već znamo, sastoji se od UVA i UVB zračenja. UVB zračenje je odgovorno za nastanak opeklina i najvećeg broja karcinoma na koži, dok je UVA zračenje, zračenje koje prodire dublje i odgovorno je za nastanak fotostarenja, fotodermatoza, znači fotodermatoze su bolesti kože uzrokovane suncem, zatim nastanak pigmentacija i također je odgovorno, što je bitno za naglasiti, najzločudniji karcinoma kože melanoma. Vidljiva svjetlost potiče nastanak neželjenih pigmentacija u osoba tamnijeg tipa kože, znači melazme i postupalnih hiperpigmentacija i nastanak fotostarenja. Time se i objašnjava upornost melazmi koju jako teško rješavamo jer nismo znali do sada da ih trebamo štititi i od vidljive svjetlosti. Izlaganje dugoročno na suncu može uzrokovati i starenje kože poput nastanaka bora, a kratkoročno bolne opekline. A ako do njih već dođe, potrebno je, iako smo toga svjesni, a najčešće ih primijetimo tek kad se vratimo doma s plaže, ako smo toga svjesni, znači odmah ih je potrebno hladiti, hlađenje unutar 30 minuta hladnom vodom, znači temperature od 10 do 25 stupnjeva, znatno će smanjiti dubinu prodora i oštećenje koje će opeklina uzrokovati. Nakon toga potrebno je više puta u danu primjenjivati preparate, kreme i losione koji u sebi sadrže sastojke koje će ubrzati obnovu kože od opekline, a to su hialuronska kiselina, aloe vera gel, beta glukani, enzimski reparatori oštećene DNA, a ukoliko je upala izrazito jaka, što ćemo vidjeti na osnovu crvenila, topline i otoka, onda je uputno upotrebljavati preparate, kreme koje u sebi imaju kortikosteroide. Glavno je da pri hlađenju pazimo da izgorenu kožu ne podhladimo. Stoga ako ste nesretni koji je zadobio koju opeklinu, sjetite se da svoj led ili vrećicu zamrznutoga graška zamotate u kakvu maramicu. No koliko god kreme za sunčanje bile dobre u sprečavanju ružnih opeklina, i s njima treba biti oprezan. Proizvodnja D vitamina, kao što znamo, se vrši kroz kožu, djelovanjem UV zraka. Obzirom na stil života koji danas imamo, a to će reći rad u zatvorenim prostorima, vrlo malo izlaganje sunčevim zrakama, korištenje fotoprotekcije, sinteza D vitamina može biti ozbiljno ugrožena. Dvije nedugo objavljene studije su objavile rezultate u kojima zdravi pojedinci koji su primjenjivali adekvatnu fotozaštitu, znači ne pretjerano, nisu imali ugroženi status vitamina D. Obzirom da znamo da samim imenom vitamin D je vitamin, ali je svojom građom on zapravo hormon i utječe na brojne procese u našem organizmu u kojima nam je iznimno važan, bitno nam je voditi brigu o njemu. Pa mi kao dermatolozi, kada preporučamo primjenu zaštite od sunca, moramo educirati pacijente o važnosti kontroliranja razine vitamina D u serumu, osobito kod osoba koje se striktno štite od sunca. Dakle, čuvajte svoju kožu, naročito ako spadate u rizične skupine, djecu, starije, imate svjetliji tip kože ili ste u obitelji imali nekoga koji je obolio od karcinoma kože, ali uz to pripazimo onda i na okoliš kojemu dugujemo sve morske ljetne užitke, kako njegove čari u budućnosti ne bismo izgubili. Da bi protupožarna sezona prošla što bezbolnije na hrvatskim otocima, već tradicionalno pomažu i vatrogasci s kontinenta. Tako i ove godine Ugljani Pašman od požara i raznih nedaća štite i međimurski vatrogasci iz javno vatrogasne postrojbe grada Čakovca. Mostar, ovdje kuklica, provjera veze.
Međimurski vatrogasci i ove godine štite ugljani pašman od požara i drugih nedaća, već tradicionalno ljeti dolaze iz javne vatrogasne postrojbe Čakovec da bi se na svojoj redovnoj dislokaciji stacionirali u Kukljici te stavili pod izravno zapovjedništvo javne vatrogasne postrojbe grada Zadra. Mi već ovdje djelujemo 25 godina cirka s manjim prekidima gdje smo bili na drugim otocima, ali većinom smo na Kukljici stacionirani i služimo ovome narodu da ih štitimo od požara, od tehničkih intervencija, što znači od saobraćajnih intervencija, imamo uređaj za rezanje automobila i svih drugih tehničkih intervencija koje se snađu na ovom otoku, znači od skidanja mačka, od pumpanja vode, bilo je i toga, makar smo na moru i evo, piljenja drveta, pošto zna biti ovdje jaka bura, ovi borovi su, kao vidite, već dosta imaju godina i ruše se, pa onda i to radimo, imamo motorne pile. Mi inače imamo i ronilački tim koji djeluje unutar vatrogasne postrojbe. Mi smo inače između dviju rijeka, između Drave i Mure. I tamo se događaju nesreće da ljudi odlete u kanal, derivacioni. Svi znamo da Međimurje ima dvije hidroelektrane kojima napaja električnu energiju za čitavu Hrvatsku. I tam se događaju takve nesreće gdje su potrebni i ronioci da zakvačimo auto i osoba je puno puta unutra, nažalost, mrtva, da izvadimo iz kanala van. Ovo mi je druga dislokacija. Prošle godine sam bio ovdje. Onda smo imali intervencije, imali smo požar deponija u Kaliju, pa smo imali onda požar instalacija na Gatu, di su privezani brodovi za napajanje, imali smo požar jedne kuće. Sve smo uspješno riješili. Međimurski vatrogasci na otok uvijek dolaze sa svojim vozilom i potrebnom opremom. Tu smo sa ovim velikim vozilom, koje je autocisterna, koje sadrži 10.000 litara vode i 500 litara pjenila i u njemu se nalazi i ostalo potrebna oprema koju koristimo za spašavanje osoba iz nekih nezgoda, odnosno samo gašenje požara. Također posjedujemo razupore kojima možemo vozilo prilikom prometne nesreće otvoriti i izvaditi osobu. Zanimljivo je da su upravo ovi vatrogasci iz Međimurja u sklopu svog morskog angažmana dali i svoj prilog arheologiji. Pošto su naša jezera mutna, jednom godišnje odlazimo na ronjenje na Jadran u Staro Novalju, otok Pag, i tamo napravimo dubinske urone i ove godine nam se potrefilo da smo stvarno našli jedan zanimljiv nalaz u moru iz antičkog doba, to je pokrov za kuće ono doba, to smo potvrdili slikama i poslali u Zadar gdje su oni utvrdili da je to tu bio brod koji je potonuo za vrijeme antike. Vatrogasci ističu da brze i učinkovite intervencije na otoku ne bi bile moguće bez uske suradnje s kolegama iz DVD-ova. Ove godine prva smjena međimurskih vatrogasaca bila je 25. lipnja, a kroz redovnu dislokaciju izmijeni se čak 6 smjena i tako do kraja rujna. Poželimo im stoga puno uspjeha i što manje požara i intervencija. Svečanim otvaranjem sinoć započela jubilarna 60. glazbene večeri u Svetom Donatu. Na Zadarskom forumu svirao je simfonijski orkestar HRT-a pod ravljanjem maestra Ivana Repušića, koji već puno desetljeće otvara ovu najstariju zadarsku glazbenu manifestaciju. Glazbene večeri u Svetom Donatu jedan su od najdugovječnijih hrvatskih festivala klasične glazbe, a vrijedna 60. obljetnica dostojno se obilježila. Svečano je bilo na forumu, a ovaj vrijedni jubilej privukao je brojna poznata lica iz društvenog i javnog života. Prisutna je pozdravila i ministrica kulture Nina Koržinek-Obuljan, a onda su pozornicom zavladali glazbenici. Ovogodišnje glazbene večeri svakako će ući u anale, kako radi vrijedne obljetnice, tako i radi posebnih organizacijskih uvjeta.
Pod posebnim uvjetima pratimo sve mjere, sve preporuke, ali imamo i sreću jer forum je ogroman i imamo više od 300 sjedalica na razdaljeni od 2 metra. Ja se nadam da će publika imati priliku uživati jer je evo skroz do kraja našeg foruma prema rivi smještena, ali i razglas je tu, a naravno i fantastični glazbenici, maestro Repušić, naši solisti, Marta Hut, Nela Šarić, Krešimir Pustički i neponovljivi Roman Simović. Simfonijskim orkestrom HRT-a ravnao je Zadranin Ivan Repušić, trenutačno najugledniji hrvatski dirigent koji je svoje prve glazbene korake napravio baš na glazbenim večerima. Program je ovako, usudio se reći, jedan mediteranski u kojem imam brojne poveznice, osim što sam rekao, na broje umjetnike koji su vezani uz sam grad. Imamo i 3 kompozitora koji su živjeli u ovom gradu. To su Blagoje Bersa, dakle naša glazbena škola nosi naziv tog našeg uglednog cijenjenog kompozitora. Imamo Franca von Suppea koji je živio od praktički od rođenja pa do svoje 15. godine u gradu Zadru i Pavla Dešpalja, našeg osnivača festivala koji je evo već 60 godina aktivno sudjelovao i na ovaj način mu zahvaljujemo od sveg srca za sve što je napravio za kulturu grada Zadra, dirigirajući koncertima Zadarskog komornog orkestra i posebno na osnivanje ovakvog važnog festivala kao što su Donatske večeri. Pjevale su i 2 zadarske sopranistice s međunarodnim karijerama, Nela Šarić i Marta Hut, a svirao je i počasni koncertni majstor Zadarskog komornog orkestra i Londonskog simfonijskog orkestra, briljantni Roman Simović. Je nevjerojatno opet biti ispred orkestra i svirati bilo šta, mislim to je sad veliki luksus, kao što vidjeli ste u najvećim salama u svijetu, pa je ono 30 ljudi u publici, jednostavno zbog ovog socijalnog distanciranja ne možemo, nismo u prilici da još uvijek nastupamo u salama, ali evo ovaj divan prostor napolju i to je veliki početak za sve nas, za mene pogotovo, mislim zaista vrlo onako emotivno biti, bilo šta svirati, znači, ne znam nikako da uopšte ne mogu ni da vam objasnim osjećaj. Osnovno obilježje programa je posvećenost Zadru, kako kroz brojne glazbenike vezane za Zadar, tako i kroz programe gdje su uvrštena djela zadarskih autora. Ovogodišnje večeri naglašavaju snažnu vezu sa Zadarskim komornim orkestrom, kojeg je Pavle Dešpalj osnovao upravo za potrebe održavanja večeri i predstavio 1961. na prvom koncertu glazbenih večeri u Svetom Donatu. Već u nedjelju na rasporedu je još jedna glazbena poslastica. U crkvi Svetoga Nikole Zadarski komorni orkestar uz ravnanje maestra Repušića te pratnju Romana Simovića izvešće 4-godišnja doba Antonija Vivaldija. Poštovani gledatelji, današnji ljetni džir došao je do samog kraja. Vidimo se u isto vrijeme u ponedjeljak sa novim pričama i događajima. Želim vam ugodnu večer.